draga braćo i sestre, uvijek je zanimljivo vidjeti povezanosti roditelja i djece u obiteljima, tih povezanih ti kanalima vjere. Zanimljivo je vidjeti taj odnos Davida i njegovog sina Salamona. Mi znamo da je David bio najveći židovski kralj. Židovi nikad nisu imali tako veliko kraljevstvo, bogato kraljevstvo i zemljopisno, geografski, vrlo široko i vrlo veliko, kao za vrijeme kralja Davida. A David je imao poteškoće u životu. Znamo za onaj Davidov grijeh, kad je uzeo sebi ženu koju nije smio uzeti. Ali isto tako znamo kako je David, kako kroz Davida vidimo tu ljudsku krhkost i ljudsku slabost, kako vidimo i sami sebe, kako je čovjek površan u biti, kako sam ja kao svećenik površan. Ono kad ti je dobro, kad ti sve ide u redu, kad je sve poslušano kako treba, kad misliš da je sad to, obično tu negdje se uvijek dogode nekakva opuštanja i uvijek se čovjek negdje posklizne i negdje glavom pogodi kakvu banderu. Tako se i Davidu dogodio taj teški pad. Druga žena i ubio još muža. Ali kako je bitno naučiti da pored svakog pada nismo izgubili bitku. Jer je Isus pobjedio svaki grijeh. Jer je Isus uskrsnuo. I poslije svakog pada čovjek, ako je u istini sa samim sobom, ako zna biti iskren, istinit pred Bogom, i ako se uistinu pokaje za svoj grijeh, Bog ga vraća kao pobjednika. I Bog je vratio Davida u život. A pogledajte sad situaciju tog njegovog sina Salamona. Zašto poslije Salamonovog grijeha kraljevstvo židovsko se raspada? A to je ono kad čovjek proklizi u nekom krivom smjeru i to ne prepozna kao vlastiti grijeh. To su ti naleti ovog postmodernog vremena, to je ta liberalna filozofija koja nam gura neke svoje teorije, gdje vrlo lako uvjeri, mada život je, nije baš sve kako kaže crkva, kako kažu stara predanja, može se to malo i ovako, pa to je prestaromodno, može se to malo i ovako, pa to je, nije to svi ovako, mogu i ja onako. I izdaš Boga. I okreneš Bogu leđa. I nema spoznaje da je grijeh. Nema spoznaje da si u krivu. Nema pokajanja. Džaba Isus umro na križu. Ne vraćate niko više iz mrtvih u žive. I tu, kad se dogodi, nevjerovatno kako grijeh uđe i dijeli. Grijeh je uvijek podjela, jer se o to nadijeli. Dijeli obitelj, tata odlazi od mame. Dijeli puno toga u životima, podijeli čovjeka na pola. I koliko puta se vidi u životu da grijeh roditelja učini loše djeci. Koliko puta imate obitelji gdje se grijeh prenosi generacijama i nikako da se presječe ta crna nit, da neko stane, da neko vrati tu obitelj u život. Imate tih tragičnih obitelji gdje se izdogađalo uvijek neke čudne smrti, uvijek nekakva ludila, uvijek nekakvi neredi, uvijek ovaj ubio onoga, ovaj je dužan onome, ona je ovako, ona je onako. Ko da je neko zlo ušlo i zahvatilo taj dio ljudskog roda. A grijeh vuče korijene tamo. Ko zna iz koje izdaje, ko zna ko je kad okrenuo leđa. Znate kako bi u Čenakolu
koliko je došlo unuka u zajednicu, a da su im roditelji i djedovi bili komunisti. Negdje se tu u tim generacijama, ti mladi ljudi koji su nekad bili vjernici, okrenuli Bogu leđa i otišli u nekom krivom pravcu i kako su to unuci platili. Evo zbog toga Boga treba poštivati. Bogu treba biti vjeran. Njegovom pismu treba biti vjeran. Bogovom učenju treba biti vjeran. Kako to učenje danas izgleda konzervativno, kako izgleda nazadno kad je svijet otišao naprijed. Svijet je uvijek jurišao naprijed, svijet je uvijek znao bolje od Boga, svijet je uvijek znao bolje od crkve. I uvijek što je gradio bez Boga sve je padalo. Tako je židovsko carstvo, tako je židovska država. Zamislite, David je živio 1000 godina prije Isusa. I nikad Židovi više nisu se vratili na svoje. I danas ratuju sa Palestincima i traže svoja prava, traže Davidovo kraljevstvo. A 135. godine, to jest 100 godina poslije Isusove smrti, Židovi su bili izgnani sa svete zemlje i vratili se tek 1948. Skoro 2000 godina ih nije bilo. Kad to ode, kako se to razplini. Eto, to su te odgovornosti na nama. Odgovornost da preneseš plamen vjere. Da vjera uvijek, taj plamen gori u tvojoj obitelji. A puno puta sam bio svjedok i vidio kao u ovom evanđelju kojeg smo čuli, znate, puno puta bolesti djece, križ djeteta spasti cijelu obitelj. Puno puta Bog više ne zna kako da jednu obitelj vrati k sebi, kako da ih privuče ponovo k sebi. Puno puta križ djeteta, križ droge. Koliko znam obitelji gdje je križ droge vratio cijelu obitelj Bogu. Je križ droge vratio ponovo da se tata i mama vole. Koji je križ droge vratio da tata ostavi ljubavnicu da se vrati u obitelj. Ko zna i ova Feničanka, strankinja, pa ko bi jednu strankinju natjerao da je jednom židovskom učitelju? Obično su Židovi sa svima bili posvađani. Ali kad je dijete u pitanju, kad je tvoje dijete u pitanju, kad više ne znaš gdje ćeš da tražiš krunicu po džepovima, onda nije teško izmoliti, onda nije teško poteći u Međugorje, onda nije teško na ono hodočašće, onda bi dao sve. Imam brata Antu, mlađeg od mene, i Vinka imam, blizanci iz dvojica, 4 godine mlađeg od mene. Ante imao 4 cure, 4 djevojčice svoje, čerkice, a Vinko 3. I nikako muška. I onda nam se rodi muškić. Kako ćemo ga zvati? Ante. I zamislite kad je Ante imao 6 mjeseci. Dobije neku temperaturu i nevista nikako da skine temperaturu antibioticima i slučajno odvede ga doktoru, ne znaju šta će. I slučajno neki doktor koji je prolazio tamo, čovjek, slučajno prolazio tamo, šta je, zainteresirao se, kaže, ne znamo šta je, ne možemo spustiti temperaturu, već 2 ciklusa ti antibiotika, pa šta je, pa šta nije. I kako se ovom čovjeku upalilo nekako svjetlo u glavi, kaže, napravite mu kompletne preglede i pogledajte srce. I naš mali Antiša nađu mu na srcu kako mu zarasta nekakav otvor gdje prolazi krv. I dijete se može samo u noći zaspati i ne probudi se više. I hitna operacija. A ja taj dan kad sam išao kod doktora, dan prije letim
našu misiju u Limu u Peru. Izlazim iz aerodroma i vidim na poruka, Ante hitno mora biti operiran srce. Svijet stane. Ništa više nema smisla. I Bogu hvala, sve završilo dobro. A kad tebi doktor kaže da ga mora otvoriti, da mu mora srce izvaditi van, i da ga mora staviti na aparate, da mu mora srce zalediti, pa ga izdrezati, pa to ostraniti, pa ga zašiti, pa vratiti, pa spojiti ponovo, pa ako proradi. Nadamo se da hoće. Ma koje kuće, koje vile, koja auta, koje firme. Ma, Ante moj stariji promolio, proklečio, župu obnovio. Život ti se promijeni. Evo stoga puno puta nam Bog, jesmo tvrde glave. Nije dovoljno pročitati evanđelje pa stati pa promišljati, pa guštati, pa reći Bože moj, kako si sladak. Tvrde. Kad je glava tvrda, Bog uzima tvrd alat. Kod nas Bosanaca dole maca. drugačije ne ide. Eto kako Bog zna progovarati. Kako trebamo znati nekad iščitavati. Iščitavati i križeve koji nam dođu u obitelji. I tu povezanost djece i roditelja. Promišljajte o tome. Dopustite Bogu da uđe u vaše obitelji. Da prosvjetljuje, da pročišća, da ozdravlja. Dopustite Bogu da kroz vaše srce dodiruje srca vaših ukuća. Da bude mira. Tamo gdje je mir je dobar znak da je Bog s nama i među nama. Amen.